Ivice, zašto danas nemaš zadaću? Danas nemam, kad sam išao prema školi, htio uh, sam pogledati, jesam sam sve dobro napravio, jer ja sam sve dobro napravio, sigurno je sve točno, i onda u tom trenutku je pas naišao, ugrizo mi za to, potrgo mi i nosio, ja sam trčao za njim, nisam ga mogao stići, odnio mi je moju zadaću. A zašto juče nisam zadaću? Pa jučer nisam imao zadaću. Na večer je bio onaj, onaj film Titanik. I, I bio sam jako tužan i plako sam cijelo vrijeme i nisam mogao pisati zadaću. Ono oni se tope, još uvijek sam potrešen. Pa ja ovo u svojih 30 godina karijere kao profesorca doživla nisam. A šta je prekjuče bilo zašto prekjuče zadaću. Pa Prekjučer ja sam napravio sve piko belo. Napisao sam zadaću, torbu spremio sutra za školu i na večer išao sam u kuhinju da popijem čašu vode. Vraćam se u sobu i vidim neka bijela svjetla prema torbi kroz prozor dolaze. Okrenim se, pogledam u torbu. Torba je nestala. Ne znam šta se desilo. Vanj su mi uzeli torbu. Ivice!